Petre, prije svega čestitke na današnjoj pobjedi. Molim te za tvoj komentar, tvoje viđenje ove utakmice. Možemo biti sretni s pobjedom, ali malo i razočarani, jer nažalost smo primili dva pogotka na našem terenu. Mislim da se to ne bi smjelo desiti, ali kažem, bili smo bolja ekipa. Mislim da smo zaslužili više golova, stvarno smo napravili puno prilika, nažalost ih nismo iskoristili. Pokazali smo danas da smo bolja ekipa, ali kažem, moramo ići tamo opet to dokazati, pobijediti i naravno po prolaz. Kažem, jedino što je loše to što smo primili dva gola. Da znači li ti povratak navijača, što za tebe osobno znači, to je kako igrati napokon pred publikom? Naravno da nam znači već kad smo izašli na teren, nam je bilo to zadovoljstvo, imaš jedan dodatni motiv. Iako recimo ih nije bilo u velikom broju kao inače kad igramo Ligu prvaka, naravno zbog korone i svega, je atmosfera bila odlična, tako da hvala im na svemu i idemo skupa dalje. Hvala lijepa. Hvala vam. Samo još kapitane, čestitke na današnjoj pobjedi, također čestitka na 300. europskom pogotku za Dinamo na ovome našem stadionu. Molim te tvoj komentar na današnju utakmicu. Zadovoljan što smo pobijedili, nezadovoljan radi ovih zadnjih 5 minuta igre i naravno i mog promašenog penala. Mislim da je to imalo jak utjecaj na ekipu, taj promašeni penal i da više nismo izgledali onako kako smo bili do te minute. Preuzimam odgovornost naravno i ništa, idemo u Island, proći, dati sve od sebe i dovršiti posao tamo. Povratak navijača na tribine, za tebe osobno, kakav je bio doživljaj danas odigrati utakmicu pred navijačima? Pa sigurno da je bolji osjećaj, imaš potporu i sigurno da je puno lakše igrati s navijači. Hvala i sretno na Islandu. Hvala vam. Hvala puno.